Područje Mediterana na kojem je nastajala europska zapadna civilizacija ponovno je uz povezane kopnene pravce pod najintenzivnijim pritiskom nereguliranih, nezakonitih migracija. I najnaivnijim je danas jasno da dramatične brojke pokazuju da su postojeće europske politike migracija i azila zakazale. Nisu isporučile uređeni sustav. Treba nam zato odgovorna, zajednička europska migracijska politika u kojoj je potpuno jasno i prije zaključaka Europskog vijeća da zaštita naših vanjskih granica nema nikakvu alternativu. Države članice, a ne krijumčarske mafije, trebaju odlučivati tko ima pravo na ulazak na europski teritorij. Treba nam sustav koji je solidaran, koji je human prema svima onima koji su doista u potrebi, ali koji je istodobno i nepokolebljiv prema krijumčarima koji ugrožavaju živote tisuća ljudi, ali i prema onima koji pokušavaju zloupotrijebiti sustav. Nemojmo i ne možemo zatvarati oči pred instrumentalizacijom sustava i pred dramatičnim pokušajima zloupotreba. Intenzitet i složenost pitanja migracija poziva Europu da se hitno prilagodi novoj stvarnosti. Europa to još nije učinila, ali su zaključci Europskog vijeća svakako pravi korak u tom smjeru. Hvala vam.